Načelnik općine Dubravica prezentirao je na posljednjoj sjednici općinskog vijeća projekti koji se provode na području općine. Radi se o velikom broju projekata koji se nalaze u različitim fazama. Pa evo da, vidjeli ste ovoga na večerašnjoj sjednici, dosta toga smo isprezentirali što se radi na području naše općine. Dakle, imamo dosta tih projekata koji su nam financirani iz Fonda solidarnosti. Evo, pokušavamo sve to u nekakvim rokovima izrealizirati kao što nam je i zadano. Dakle, imamo 36. nam je nekakav zadnji rok da potrošimo novac Europske unije koji je namijenjen za sanaciju od potresa. Dakle, radi se tu o prometnicama, o klizištima. Dakle, tu su nam objekti koje ćemo sada sanirati, koji su bili oštećeni. Dakle, imamo po cestama dosta pukotina koje su nastale za vrijeme potresa. Naravno, s vremenom se to i širi, uslijed evo i ovakvih kiša, aktiviraju nam se i klizišta, tako da smo, evo, mi smo zapravo i prevenirali neke stvari samim time što smo riješili klizište. Evo, imali smo u Kumrovečkoj jedno potencijalno klizište koje je već dugi niz godina bilo dosta veliki problem. To je uz županijsku cestu, no mi smo vodili taj projekt i to smo uspješno realizirali. Posebno se načelnik osvrnuo i na projekt Mosta na Sutlištu kao i uređenja groblja. Evo, imamo i pomake, smo imali određene na našem groblju u Rozgi. Tu su nam se pomaknule, dakle, cokli, betonski okviri oko samoga groblja. Sama ograda se nakrivila, tako da smo, evo, i staze. Isto tako smo i taj dio riješili. Mi smo sada u nekoj, mogu reći, završnoj fazi, pošto su ti armirano-betonski radovi su gotovi. Sad ide postavljanje ograda, opreme, zelenila i tako da, evo, to je sad puno lakši dio i to će se stići napraviti do kraja šestog mjeseca. Krenuli smo, evo, i intenzivno traju radovi na mostu Sutlište, to je u naselju Vučilčevo, gdje smo išli u cjelovitu obnovu mosta. Dakle, mi smo totalno rušili postojeći most koji je bio oštećen i išli smo istovremeno i sa proširenjem istoga. Radovi su napreduju, evo, nekakvom predviđenom dinamikom. Vjerujem da ćemo uspjeti to isto u roku do kraja šestog mjeseca i završiti. Kraju su privedene ili se privode sanacije prometnica kao i samih klizišta na području općine. Imamo, moram još spomenuti, dakle, imali smo 5 prometnica, dakle, radi se o nerazvrstanim cestama općine Dubravica koje su sanirane. Dakle, mi imamo preko 3 km cesta smo sada u ovom, u proteklih 2 mjeseca otprilike smo sanirali. Projekt je priveden kraju, evo sad nam još nas samo očekuje obilježavanje toga i moramo još poplatiti te situacije koje su bile financijski zatvoriti. Navedeni radovi pokriveni su ugovorima s Ministarstvom prometa kao i ugovorima s Ministarstvom gospodarstva. Treća točka, donošene odluke o utvrđivanju